Ove godine nema ni Grčke, ni grčkog mora, ni Grka, pa mi je preostalo da napravim grčku salatu. Pa ajde da to uradimo zajedno. U maslinovo ulje stavi se malo bijelog luka, malo soli, malo bibera, malo sirčeta, doda se majčina dušica, ljuta papričica po želji, naravno origano, limunov sok i sve se to lijepo sjedini. Onda stavite u jednu zdjelu paradajz, krastavice, malo crvene paprike, malo luka, naravno masline i dodamo malo nane ili minte da dobije onaj lijepi mediteranski šmek. Vratimo se prijelomu, stavimo senfa i mora se staviti kašika meda da lijepo dobije onu slatkoću. Sve se to dobro promiješa i servira. Jako je ukusna ova salata, poslužite sa feta sirom i probajte. I javite mi kako je bilo. Ćao!